Evo, dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Sa mnom su naši saborski zastupnici Dario Zurovec i gospodin Bajs. Današnja tema je zabrana rada trgovina nedjeljom. Evo, već u prvom vikendu ove godine smo zapravo vidjeli, možemo reći, fijasko zabrane rada trgovina nedjeljom. Dogodilo se sve ono na što smo još prošle godine upozoravali da će se dogoditi, jer ova godina je ona u kojoj zapravo zakon u punoj snazi stupa na snagu. Podsjetimo, prošle godine se 16 radnih nedjelja primjenjivalo samo na polovicu godine, dok se ove godine primjenjuje na cijelu godinu i samim time će znatno manji broj trgovina biti otvoren. Ono što je bitno za naglasiti je da se tu ne radi o zabrani rada nedjeljom za zaposlenike, nego zabrani rada trgovina nedjeljom. Dakle, to je jedan vrlo diskriminatoran zakon koji ide na štetu malih trgovaca, koji ide na štetu blagajnica, a koji zapravo ide u korist velikih trgovačkih centara koji imaju dovoljno poslovnica da zapravo svake nedjelje može raditi barem jedna. Vlada je cijelo vrijeme govorila da to govori, da to uvodi upravo zbog zaštite blagajnica, no već ovaj vikend smo vidjeli da su blagajnice od iscrpljenosti i prije tog vikenda i u nedjelju zapravo onim centrima koji su radili padale s nogu od iscrpljenosti. Vidjeli smo prazne police, vidjeli smo prometni kolaps, dakle cijeli niz zapravo jako loših efekata ovog zakona. Podsjetit ću, stranka Fokus je još prošle godine podnijela prema Ustavnom sudu zahtjev za ocjenu ustavnosti tog zakona. Ono što je potrebno naglasiti je da se Ustavni sud kod ovoga ne može proglasiti nenadležnim, jer je već više puta rušio, dakle, takve zakone, i mi pozivamo Ustavni sud da im ne bude baš svaki dan neradna nedjelja, da se konačno prime posla za koji ih plaćaju građani Republike Hrvatske, da se probude iz zimskog sna i da konačno stave taj predmet na stol, da donesu odluku i da zapravo ukinu taj zakon. Stvarno bi bilo krajnje vrijeme da se ta mjera poduzme, da se takva odluka donese, jer što će vrijeme duže prolaziti, to će šteta za hrvatsko gospodarstvo biti veća. Hvala. Poštovanje svima, sve koje nisam vidio, želim vam svako dobro u ovoj godini i u principu želim vam da iskoristite maksimalno vrijeme kako bi prenijeli prave političke poruke u ovoj mega izbornoj godini. Naglasio bih da je u Svetoj nedjelji se podržava rad nedjeljom i izbor na rad nedjeljom. Rad nedjeljom bi trebala biti jedna opcija koju se ljudi mogu izabrati, a ono što je najgore, ako vi ne možete to izabrati, to je prava diskriminacija, kao što je rekao naš gospodin predsjednik Davor Nađi. Naglasio bih kako ćemo sigurno ići sa uvođenjem sajmenih dana, kako bi, ako ništa drugo, trgovina na otvorenom bila dopuštena. A vrlo kratko i na kraju ću vam reći da čak i sredine, koje su i najveća svetišta u Republici Hrvatskoj, poput Marije Bistrice, su također izrazile da imaju ogroman problem s ovim zakonom i također su naravno proglasili sajmene dane, s obzirom da najveća zarada, pogotovo malih poduzetnika, malih obrtnika i malih trgovina, dolazi nedjeljom. Hvala. Ustavni sud Republike Hrvatske 3 puta je srušio odluku o zabrani rada trgovina nedjeljom. Naglasit ću da se 3 razloga koje su tada naveli vrijede i danas. Prvo je naravno ustavno pravo trgovaca na političku slobodu i jednakost pred zakonom, to znači da ili će raditi svi trgovci ili nijedan. Drugi razlog je naravno povreda načela pravne sigurnosti. Dakle, ako vi uložite sredstva, napravite trgovinu, primjerice u nekoj od vjerskih središta, onda naravno ne može se dogoditi to da vam zakonom se zabrani rad, upravo temeljem vaše investicije. I treće, naravno, da zakon nije bio ni nužan, ni potreban za ostvarivanje cilja zaštite prava radnika. I, naime, to se može napraviti na neki drugi način, Ustavni sud je to rekao, primjerice da se zakonom omogući radniku da ne radi nedjeljom ukoliko ne želi. Sva 3 razloga koje sam sad naveo vrijede i danas. Ustav se nije promijenio, a ovaj zakon i dalje
će, kao što mi vjerujemo, i četvrti puta doživjeti istu sudbinu, a to je zapravo da će biti od Ustavnog suda ukinut, razlozi su isti, činjenice su iste i, naravno, Ustav Republike Hrvatske je jednak. Pa onda mora biti, vjerujem, i za krajnji rezultat potpuno identičan. Hvala. Evo, nakon svega rečenog, još jednom pozivam Ustavni sud da se probudi iz zimskog sna, da im nije svaki dan neradna nedjelja, nego da donesu odluku da rade posao za koji građani plaćaju i da ukinu ovaj nepravedan i diskriminatoran zakon. Hvala, pa ako imate pitanja, stojimo na raspolaganju. Vezano za Ustavni sud, kada vi očekujete da bi se ta odluka mogla donijeti, s obzirom na to da se dosta nagađalo da bi to moglo biti nakon izbora? I druga stvar, pitam vas zbog činjenice što ćemo uskoro birati novi sastav Ustavnog suda, odnosno nove ustavne sudce, dakle kako bi se to moglo odraziti i na ovu odluku o neradnoj nedjelji? Pa, nažalost, imamo velike sumnje u pravednost i objektivnost Ustavnog suda, tako da možda bi čak Ustavni sud i pravedniju odluku donio u nekom budućem sastavu. Međutim, iako mi smatramo da bi bilo potrebno da Ustavni sud donese tu odluku što prije i već je trebao donijeti, nažalost, objektivno je zaočekivati da će oni tu odluku odložiti za iza parlamentarnih izbora upravo iz političkih razloga. Onda podržavate potez splitskog gradonačelnika koji sve dane i blagdane do kraja godine proglasio znanjem. Pa dakle, i gradonačelnici stranke Fokus su već u prošloj godini koristili taj alat za proglašenje sajmenih dana, koristit će taj alat i ove godine, međutim to ne rješava problem jer većina trgovina zapravo čak i sa proglašenjem sajmenih dana ne mogu raditi. Dakle, klasične trgovine ne mogu raditi, mogu raditi samo kiosci i ta takozvana trgovina na otvorenom, a u kontinentalnom dijelu zapravo to je prilično slabo zastupljeno. A hoće li se sajmeni dani u gradovima u kojima je vlasti Fokus odnositi doista na sve nedjelje u godini kao u Splitu ili ćete napraviti neku selekciju? Pa, dakle, sigurno će se odnositi ovisno od grada do grada, jel? I općina, naravno, gdje smo na vlasti, jer u nekima stvarno, kao što sam rekao, u manjim sredinama nema takvih objekata koji rade na otvorenom, pa zapravo nema niti potrebe donositi, međutim, tamo gdje ima potrebe za donosit ćemo sigurno donositi odluke da se može raditi kroz godinu.